Vrijeme teče, prolazi dan za danom, mjesec po mjesec i tako smo i ove 2022. godine već u preduskrsnom vremenu. Idemo u susret Uskrsu, najvećem kršćanskom blagdanu, pa se rado prisjećam svoga djetinjstva, kako su se naši djedovi, bake i roditelji pripremali za proslavu Uskrsa. Sve je počimalo već u velikom tjednu, od velikog četvrtka, kada se prikupljala zelena trava za blago ili se već blago izvodilo na ispašu. Majka je čistila kuću i cvjetnjak ispred kuće u kojem su cvale ljubičice, narcise i zumbuli. To smo cvijeće uz cice mace nosile na cvjetnu nedjelju u crkvu na blagoslov, pa se to čuvalo u kući pod krovom jer se tako kuća štitila od udara groma. Na Veliki petak se nije ništa radilo u poljima i nastojalo se i u kući i oko kuće raditi što tiše i mirnije, jer je Isus toga dana završio svoj ovozemaljski život smrću na križu i ležao u grobu. Toga dana smo obavezno išli u crkvu. Na Veliku subotu pekli su se kolači, kuhala šunka, a bake su sa nama djecom bojale i šarale pisanice. Rano na Uskrs se hrana nosila u crkvu na blagoslov, pa smo mi djeca jedva čekali da se majka vrati da možemo slasno blagovati ukusnu domaću našu uskrsnu hranu. Međusobno smo čestitali jedni drugima Uskrs, želeći zdravlja, mira i Božjeg blagoslova svima širom svijeta.